kad opasnost vreba na nas. Znam da uz mene si ti zauvijek. Uvijek čuvaš me ti, uvijek si tu, ja ne bojim se nikada. Najjači smo, znaj, zajedno. Moj partner si ti, najbolji. Motofighters borbe trenutno su najpopularniji natjecateljski događaj. Nova generacija Motofightera posjeduje veliku brzinu i veliku snagu. Osim toga, opremljeni su s vrkovima s dvostrukim sustavom vrkova. Novi Motofighteri akumuliraju snagu, lansiraju, okreću se i bore na posve novoj razini. Postati Motofighter prvak san je mnogih tinejdžera. Danny Leon zakoračit će u nevjerojatan i uzbudljiv svijet Motofightera. Pridruži im se i ti. Motofighter utrka. Baš je dosadno. Zašto još nema vijesti o natjecanju? Možemo ići trenirati kod doktora. Trening je samo trening. Dosadno. Dragi gledatelji gosti, A tamo se nešto događa. Motofighter utrka samo što nije počela. Pobjednik natjecanja dobit će kupon za besplatne deserte. Wow! Moja omiljena tortica od jaja! I moj omiljeni puding. Nagrada može biti vaša, zato se brzo prijavite. Idemo, Leone! Uspori! Andre? O, vi ste! Sljedeći put pazite kuda hodate. Što radiš ovdje? Zar sudjeluješ na ovom natjecanju? Odlično! Napokon imam priliku boriti se protiv tebe. Pobjeda je moja! Ovaj put neću izgubiti. U redu, ali znajte, neću izgubiti ni od koga. Da. Vidjet ćemo. Motofighter utrka počinje sada. Sastoji se od 3 razine. Motociklističke utrke, prelaska preko mosta od jedne cijevi i fliper terena sa zvrkovima. Pobijediti može samo onaj tko uspješno završi sve 3 razine. Prva razina je motociklistička utrka. Natjecatelji moraju kontrolirati motor i prijeći stazu. Ako ostanete nasred piste, ispadate iz igre. Pripremite se! Pozor! Hajde, Shining Galaxy! Kreni! Naprijed, Shining Galaxy! Shining Galaxy preuzima vodstvo i juri naprijed. Motori ulaze u prve zavoje. Hajde, Sharp Blast! Sharp Blast je prestigao Shining Galaxy-a i Cracking Nebulu. Shining Galaxy, punom brzinom naprijed! Neću izgubiti! Ne možeš me sustići! Vidjet ćemo nakon zavoja koji je pred nama. Koji zavoj? Sharp Blast, pokaži im. Vozi po zidu. Ne! Ne stignem skrenuti! Cracking Nebula, pomozi mu! Cracking Nebula se postavlja kao odbojnik i pomaže Shining Galaxy skrenuti. Hvala, brate! Ne gubi vrijeme, nastavimo dalje. Joj, 2 igrača su se sudarila u kutu i nažalost oba su vani. Cilj! Andrej i njegov Sharp Blast prvi su prošli prvu razinu. Druga razina je most od cijevi. Igrači moraju prvo lancirati zvrk preko mosta, a zatim ga i sami prijeći. Sharp Blast, punjenje! Taktička izmjena. Blast 1, ispucavanje!
Wow, Andre je brzo ispucao zvrk preko mosta. Cracking Nebula, brzo punjenje! Nebula 1, ispucavanje! Leonov Cracking Nebula također je glatko projurio. Sad ja! Shining Galaxy! Ekstremno ubrzanje! Hajde, Galaxy One! Skoro sam pao! Danny, ova razina zahtjeva točno i stabilno lansiranje. Naciljaj os cijevi i mirno ispucaj zvrk. Dobro! Još jedan igrač je ispao. O, Danny opet pokušava. Želim se boriti! Naprijed, Galaxy One! Uspio je! Zvrk je lijepo prešao most! To! Ne znam plivati! Danny, daj ruku. Ovo je bilo napeto. Srećom, Andre je na vrijeme priskočio u pomoć. Danny, jesi dobro? Dobro sam. Baš neki čudan tip. Idemo, zahvalit ćemo mu nakon utrke. Trojica su igrača stigla do posljednje razine. Fliper za zvrkove. Tko prvi pogodi vrata pobjeđuje. Priprema! Sharp Blast, velika brzina rotacije. Taktička izmjena. Hajde, Blast One! Shining Nebula, ekstremno punjenje. Hajde, Galaxy One! Fliper lanciranje! Shining Galaxy, izbjegavaj kugle! Sharp Blast, brzo sredite kugle. Kugle su presnažne, ne mogu se mjeriti s njima. Pazi! Ako zvrk udari u šinke, bit će gotov! Sharp Blast. Shining Galaxy, pomozi mu! Ništa posebno, samo vraćam uslugu. Evo ih opet! Danny, koristi kombiniranu formaciju. I ti, Andre, ujedinit ćemo snagu naših zvrkova. Dobra ideja, s vama sam. Kombinirana formacija! Hurricane Dragon Claw! Sharp Blast, pridružim se! Napad! Triple Hurricane Dragon Claw! Uspjeli su! Zajedno su prevladali poteškoće i stigli točno pred cilj. Čestitam! Hvala vam. Izjednačeni smo. Vrijeme je da odlučimo pobjednika. Shining Galaxy! Punom brzinom naprijed! Blast One, brzi sprint! Ne! Danny jaču! Cracking Nebula Tiger Roar! Pobjeda! Sharp Blast, Suzaku Rebounds! Što?
taj trik! Cilj! Sharp Blast izveo je Suzaku trik i pobjedio! Pobjednik je Andre! Skoro sam pobjedio! Baš šteta! Moji deserti! Dobro, kasnije ću te počastiti desertom. Zaista! Želim hamburgere, pomfrit, odrezak, kolače, sladoled! Pa, baš si pohlepan. Malo! Andre, ponovimo to koji put. Pa, bilo je jako zanimljivo, da. Mislim da ne trebam ni reći da nećemo izgubiti! Ali sljedeći se put borimo na natjecanju. Kad ojačaš, onda ćemo odlučivati pobjednika. Dogovoreno! Zasigurno ću te pobijediti! Dobro, bit će zabavno. Vidimo se na terenu. U sljedećoj epizodi velika borba samo što nije počela. Danny se mora suočiti s najmoćnijim protivnikom Andreom. Kako bi porazio moćnog protivnika, Dr. Strange daje Danny potpuno novi motor. Frozen Fortress. Kakvu moć skriva taj motor? Može li Danny kontrolirati takvu snagu? Mogu li Danny i Leon pobijediti svog suparnika Andrea? Saznajte u sljedećoj epizodi sjajna supernova Frozen Fortress. Ostanite uz nas. 人生是一场